Te dni v Sloveniji izide knjiga Smrt transhumanizmu, svoboda ljudem. In bi prosil, če lahko dobimo pojasnilo, kaj sploh pomeni pojem transhumanizem, pač za vse tiste gledalce, ki imajo črno-bele televizorje, kot je rekla gospa Babović včasih. Bojim se da su takvi davno izumrli, skupa sa crno-bijelim televizorima. Pa evo, ovako ću reći. Evo, uostalom pokazat ću knjigu. Ona se zove Smrt transhumanizmu, sloboda narodu. Sloboda ljudem, kako tu piše. I ona u stvari ima dva dijela. Transhumanizam je samo jedno lice te medalje. Pa evo da ukratko kažem što je taj transhumanizam, s obzirom da mi živimo u stvarnostima koje ne možemo opisati ako nemamo riječi za njih ili ih ne razumijemo. Pa sam evo sad naknadno, nakon pisanja knjige, zapravo skovao jedan pojam, a nije mi prvi put da kujem pojmove, koji se zove TTT. To je u stvari transhumanistički tehnološki totalitarizam. Jer to bi bio recimo puni naziv tog projekta koji ima i društvene reperkusije. No u izvornom značenju sama riječ transhumanizam znači nadmašivanje čovjekovih ograničenja. Sama ta riječ očigledno može imati pozitivno značenje, zato jer svaki atletičar ili svaki glazbenik koji vježba neku svoju disciplinu i koji nadmaši nekakva očekivanja, zapravo ograničenja svoja ili ljudska, je neki transhumanist. Kako je moj prijatelj skovao, rekao je, to je organski ili prirodni transhumanizam, znači poboljšavanje čovjeka koje onda njega izgrađuje kroz cilj, disciplinu i tako. No ono na što se danas misli kad se kaže transhumanizam, to je primarno tehnološki transhumanizam. Znači, pojam transhumanizam danas obilježava ideju da će se čovjek poboljšati time što će se nadograditi sa strojem ili ući u neku simbiozu sa strojem. Izvorno zapravo sama onako kiborgizacija čovjeka još nije pravi transhumanizam, s obzirom da to ako ti zamijeniš ruku ili nogu nekim metalnim dijelom, ništa se esencijalno na tebi nije promijenilo. Tako da se ovaj tehnološki transhumanizam prije svega zapravo otkriva kao spoj čovjekova uma i strojne inteligencije. Odnosno, na neki način uz ispriku da će se čovjeku dati pristup trenutnim neizmjernim prostranstvima interneta, zapravo se algoritmima i procedurama na upravljanje predaje čovjekov mozak, koji kao što mi znamo, a transhumanisti ne sadrži čovjekovu esenciju. To je jedan direktor koji na temelju naših uvjerenja o stvarima donosi odluke hoće li se lučiti više endorfina ili više adrenalina i tako dalje. Možete si samo zamisliti kakve može dijabolične posljedice imati upliv na to. Međutim, upravo evo ova knjiga je objavljena krajem prosinca u Hrvatskoj, krajem 12. mjeseca 2019. I sve što ona piše se zapravo sada događa bez da je išta od toga što se događa doslovce spomenuto. Međutim, evo primjerice, prije možda tjedan dana je Elon Musk predstavio svoj projekt Neural, koji je u stvari projekt spajanja čovjeka sa strojem. Znači, u mozak se ubaci žičice, žičice tu idu do odašiljača, odašiljač je spojen na pametni telefon. A transhumanisti inače imaju svoj precizni hodogram tog spajanja čovjeka i stroja i u prvom koraku je sučelje čovjeka i stroja, za što sam ja mislio da predstavljaju puki pametni telefoni. Jer tek kad su društvene mreže se našle na telefonu, onda su preuzele život. Ne dok su još bile samo na laptopima i kompjuterima. No evo, 2020. još nije ni završila, to razdoblje prvo od 2015. do 2020. navedeno kao cilj stvaranja sučelja čovjeka i stroja, se dogodilo. I u stvari je važno reći da taj tehnološki transhumanizam, čovjek bi se zapitao zašto je to sad tako loše. Šta sad to ima veze, spojiš si mozak pa imaš u mozgu GPS, filmove, glazbu slušaš i tako dalje. Problem je u tome što taj tehnološki transhumanizam zahtijeva transformaciju ljudskog društva u društvo koje će biti prije svega kolektivističko, nalik Borgu. Znači jednom takvom sustavu više ljudi ne smiju biti na neki način nepredvidljivi, izvor nekakve neravnoteže i drugih stvari. Drugim riječima, mada izgleda nevino i mada se taj tehnološki transhumanizam prodaje primarno kao medicinska pomoć. Recimo Elon Musk kaže, odličan je ovaj moj Neuralink ili kako se to već zove, pomoći će ljudima koji imaju problema s leđnom moždinom, invalidima i tako dalje. No kako ćete drugačije prodavati takve stvari? Uglavnom, usprkos tome što se prodaje kao medicinska pomoć, on u stvari ide prema standardizaciji ljudi, prije svega kroz ideju o standardizaciji zdravlja.
jer to je sve ono što možemo vidjeti oko sebe, zato da bi se na neki način stvorio standardizirani svijet gdje bi čovjek nadišao čovjekova ograničenja, ali ne onako kako se to entuzijasti misle individualno, pa ću ja biti veći, bolji, jači. Ne, ja ću biti manji, ali će kolektiv biti veći i jači. Tehnološki transhumanizam je prije svega u svojoj naravi kolektivistički. I to treba imati na umu i treba ga dobro poznavati da ga se može primijetiti kako se prodaje kod lažnih. Transhumanizem ubija raznolikost. Transhumanizem ne dovoljuje, da bi ljudje bili drugačni. Ali bomo res rojevali le ljudi, ki so predisponirani za to, da so poslušni, da so v kalupu in da strežejo sistemu. Pa evo samo da se nadovežem. Upravo zato, kada se transhumanizam ne gleda samo kao tehnološki fenomen spajanja čovjeka, stroja i tih mogućnosti, nego kada se gleda njegov utjecaj na društvo, očigledno je da se on mora pozabaviti načinom kako se stvaraju ljudi. Kad smo već ljudi toliko bitni kao nekakve baterije i neuroni tog divovskog mozga. To nije nikakva zdravstvena fantastika, odmah da kažem. Michio Kaku, njujorški fizičar, je rekao nas ne zanima internet, nego brainnet. Znači, puno mozgova spojenih na internet u nadi da će jednog dana od te složenosti neuronske mreže koju čine ljudski mozgovi bljeskovito nastati svijest. Isto kao što oni smatruju da je nekad svijest nastala kao u našem mozgu, tako bljeskovito zbog njegove složenosti, mada naravno nikad nisu odgovorili kako je do te složenosti došlo, s obzirom da do složenosti mozga dolazi zato jer netko misli, pa se onda stvaraju svi ti neuronski spojevi. Ono što sam htio reći je da taj utjecaj na prokreaciju mora isto ići u strojnom smislu. Kako je to u knjizi Vrli novi svijet od Huxleya pokazano, Brave New World, tamo se ljudi stvaraju u pogonima, embriji se modificiraju u skladu sa budućom ulogom u društvu da bi bili sretni. Ako bi recimo neko trebao biti čuvar parkirališta, odreže mu se mozak da sad on bude jednostavno zadovoljan samo s time. Ako neko treba biti nešto drugo, prilagodi mu se mozak. Znači u taj nadzirani model proizvodnje ljudi, on se isto mora transformirati. I on se opet radi malo po malo, uvijek kroz privid nečeg dobrog. Danas se to recimo zove kao privid, to se u stvari zove transrodna ideologija. Znači ona nije sama po sebi usmjerena na ničiju dobrobit, niti na nekakva davanja nekakvih prava zbog nečeg ovo ono, nego je ona u stvari puno malih koraka da se redefinira i tehnološki omogući i pređe ta nekakva barijera binarna koja kod čovjeka postoji plus minus muško žensko i tako kako to ide, da bi se moglo stvoriti više rodova, više spolova, da bi se u slučaju različitih kombinacija proizvodili ljudi i embriji umjetno, na genetskoj razini se spajajući i tako dalje. A zapravo svi ti procesi u stvari idu prema tome da se dirigirano stvara čovjek. I kako jedan od tih ljudi koji se bave transhumanizmom i umjetnim inteligencijama i rekao je kako u Silicijskoj dolini, gdje su ljudi opsjednuti informatikom, a i najbogatiji na svijetu, rekao je vlada nezdrav interes za genetsko poboljšanje djece. Sad se mi tu trebamo zapitati šta mi tu sad o genetici znamo i šta mi možemo čovjeka poboljšati, u kojem smjeru. To je ono ko kada se ljudi idu poboljšavati lice, da budu lijepi i onda na kraju svi imaju isto lice. Tako da ta ideja je zapravo za mene kolektivistička, u stvari za čovjeka. It's a good for a business, kot pravijo. Ja bih rekao da je biznis ovdje samo sredstvo i nešto da se usput zaradi i da se tim mehanizmom vlada, a da se u samoj srži transhumanizma ne krije samo lov za profitom, nego se krije istinska dubinska ideologija koja je na mnogo načine čak pseudoreligijska. Jer taj tehnološki transhumanizam obećava sve isto što su prije obećavale religije. Religije su obećavale besmrtni život, raj. Transhumanizam obeća da ćeš se učitati u takozvani cloud ili oblak pa ćeš tamo vječno živjeti. U religijama je Bog negdje na oblaku, ovdje imaš cloud. U starim tradicijama postoji nekakvo bezprostorno i bezvremensko akašičko polje svih informacija. Ovdje opet imaš bezprostornu i bezvremenost interneta gdje je sve u isto vrijeme. Potom jedan fizičar rekao da će to biti idealno da možemo oživjeti sve mrtve. Dakle, ideja je da se puste svi filmovi, njihove knjige, pisma, sve da se učita u kompjuter, pa će onda kompjuter nekako stvoriti tog čovjeka hologramski. Mislim, ta ideja da tebe definira jučerašnje pismo ili nekakva slika od prije 20 godina je smiješna, ali podsjeća na religijske ideje o uskrsnuću. I tako kada idemo to analizirati, u stvari je taj transhumanizam pseudoreligija, možemo zapravo reći prava religija,
koja smatra da će njen bog biti umjetna inteligencija. I to nije ništa zapravo fantastično ni futuristički, jer evo u Americi je bivši direktor Ibera, ne znam, ne mogu sad sjetiti kako se zove, Levinski, tako nekako, ne, Ledvinski, nešto tako, je registrirao religiju. Zove se Way of the Future, znači put prema budućnosti. Ima bog, njen je umjetna inteligencija, a ima i svoju Bibliju. I šta misliš kako se zove Biblija transhumanizma? Čitao si knjigu, jel se sjećaš možda? Zove se Manual, priručnik. To ti je to. Uglavnom, ta priča je uopće nije fiktivna. Evo, 2020. bih ja nazvao godinu uvođenja transhumanizma. Jer pazi, što još kolektivistički transhumanizam primjenjen na društvo želi. Želi da ljudi budu međusobno razdvojeni. Znači, ne individualci spram zajednice, nego atomizirani pojedinci spojeni preko udaljenih centara. To ti je to. Svaki čovjek spojen sa svim preko svog laptopa na svijetu i sve je u redu dok ne ostaneš bez struje. A onda više nisi spojen sa svime. I što se sad događa? Mi vidimo društvenu namjeru kroz promociju raznih novih trendova života koji zapravo nemaju nikakvog smisla logičkog, zdravstvenog, u suprotnosti su sa svim mogućim podacima ili medicinskim ili zdravorazumskim razmišljanjem, a ipak se promoviraju. I baš u isto vrijeme kada je taj Neuralink, ja bih rekao da smo svjedoci jednog velikog koraka u toj transformaciji svijeta, u taj jedan, ja bih to nazvao tehnološku noćnu moru, kao što sam to i opisao sa 3T. Transhumanistička, tehnološki totalitarizam. Jer taj totalitarizam, za njega će Sovjetski savez ili Hitlerova Njemačka ili Pol Pot i njegovi crveni kmeri ili Sjeverna Koreja će biti jednostavno djeca u vrtiću. Zamisli da Stalin ima direktan pristup tvom mozgu. Transhumanizem je le zadnja stopnja v tem nekem zasužnjevanju človeka in da pravzaprav to traja že kar nekaj 100 let skozi razne sisteme, skozi ne vem, politične sisteme, skozi zadnje leto tudi skozi korporacije. Pa me zanima, ali sploh obstaja up za človeštvo in ali bomo enostavno zbrisani z tega planeta in bomo šli lahko še enkrat od začetka. Ali bodo transhumanisti zmagali? Pa ovak, ja mislim da samo trebamo strpljivo pričekati da se dečki loadaju u cloud. Nek odu. A mi idemo na potok, ugasit ćemo elektranu i doviđenja. Htio bi jednu stvar reći. Ova knjiga se zove, ovo su 2 knjige u stvari, koje imaju naziv Smrt transhumanizmu, sloboda narodu. Ovaj prvi dio se bavi upravo razmišljanjem o tom organskom transhumanizmu, tehnološkom transhumanizmu, sličnosti religijskih. Također se bavi i apstrakcijom ideje transhumanizmom i primjene na društvo. Odgovor na pitanje koje si ti postavio jest u drugom dijelu knjige, gdje se ukazuje na to da se paralelno sa transhumanističkim trendovima na početku 21. stoljeća, a ja sam to imao prilike gledati iz prvog reda, iz tjedna u tjedan, zbog prirode svog posla, od 2001. nadalje, jačaju mnogi trendovi u znanosti se pojavljaju otkriće na mnogo područja koja mijenjaju sliku svijeta iz materijalne paradigme u vibracijsko-frekvencijsku. I to ne više na nekakvoj mističnoj fazi. Znači, postoji od jednog istraživanja da DNK luči svjetlost i zvuk. Epigenetika pokazuje da vanjski utjecaj, da nisi zarobljenih gena. Bruce Lipton u knjizi Biologija vjerovanja pokazao da su tvoja uvjerenja o stvarima ono što diktira kako će se događati. Potom imamo spoznaju da zapravo se mozak stalno mijenja, to je zadnjih 20 godina popularna spoznaja, prije baš i nije bila, gdje ti u stvari svojim razmišljanjem u nematerijalnom umu mijenjaš stvari. Odjednom ako ti pogledaš da imaš vodu kao tekući kristal, da ti je DNK jedna antena koja luči svjetlost i zvuk, da svime upravlja tvoja ideja o stvarima i uvjerenje, odjednom zapravo dođeš sve više i ako primitiš da ti život oblikuje sinkroniciteti, a da su oni nelogični i iracionalni, baš kao san, a imaju veze s tvojom podsvijesti, odjednom počneš razmišljati u kojoj mjeri je život zapravo psihodelično iskustvo. I rekao bih da ovdje imamo ono križanje danas kiberdelija i psihodelija. Psihodelija je ovo stanje svijesti, da samo to kažem ovako kao fraktalna geometrija, omeđeno, neomeđeno, a ovo definirano kroz procedure i algoritme je ovo drugo. I oprosti samo još da nešto kažem na temelju onog što si prije rekao. Ja mislim da bi ljudi trebali danas, a nemaju vremena jer im pametni telefoni oduzimaju svu pažnju i fragmentiraju pažnju i onda više nije u stanju baviti se debelom knjigom jer se prilagođava onom što radiš. Ako se apstrahira ideja transhumanizma tehnološkog, onda će se vidjeti
da se u stvari radi o jednom sustavu ili svijetu ili principu vođenom algoritmima i procedurama. Dok naš ovaj svijet uvijek ima tu teoriju kaosa u sebi, odnosno neki red koji ti je nevidljiv na toj razini. E sad, ako malo proširimo tu transhumanističku priču i tu logiku, znači, algoritmi i procedure, to je znači način da se kolektivistički nadiđe pojedinac, kao u vojsci. 100 ljudi pogine, 1000 preživi, svi su pobjedili, i mrtvi i živi, a zapravo je pobjedio kolektiv. Onda možemo vidjeti da zapravo smo mi već i prije imali umjetnu inteligenciju koja vlada svijetom. To su recimo pravni sustav. To je sustav algoritama i procedura. Demokracija je sustav procedura. Znači imamo politički sustav i pravni sustav koji je definiran algoritmima i procedurama, a ne zdravim razumom. Znači moraš imati zadane tabele i svi znamo kako je nezgodno kad se suočiš negdje između tih tabela pa se ne ugrađuješ ni u jedno ni u drugo. Kada čovjek počne razmišljati da je zapravo transhumanizam taj kolektivistički mentalitet kroz procedure, onda vidi da je postojalo jedno mjesto u prošlosti kada se takav sustav pojavio u ljudskom rodu, da ga prije nije bilo. A to je stari Sumer. Mi smo u školi učili o Sumeru, prvi zakonici, prva država, i Sumer je bio prvi. On je zapravo bljeskovito nastao niz čega, to uvijek bio misterij. Ali što je sa njim došlo? Svi ljudi koji su prije živjeli, recimo u zlatno doba neolitika, što je bilo, ja mislim, najbolje doba, zlatno doba čovječanstva je bio neolitik, po mnogo čemu, tada i danas to vidimo u primitivnim društvima. Nemaju privatno vlasništvo, zatvor, ili čak imaju privatno vlasništvo, ali nemaju prisilu, nemaju da neko radi u tuđeg grada i slično. A što još nemaju? Nemaju procedure i algoritme. Ti si u Sumeru odjednom dobio zakonik, dobio si hram. U hramu je bio kralj, vladar i tiskar novca. I odjednom sve što mi učimo u školi je povijest tog modela civilizacije koji se širio. Egipat, Sumer, Kina, ja bih rekao Posijan je na nekoliko mjesta u svijetu. I danas je obuzeo Europu, naravno, Rimsko carstvo, pa srednji vijek države. To je taj spoj religije, politike, novca. Ako neko misli da je to odvojeno danas, onda se možda zavarava. Ali kad su došla vremena kolonijalizma, onda je taj model korporatistički izvezen na sve druge kontinente. I danas imamo samo šačice ljudi koji žive na neki način i smatramo ih primitivnima. Makar ne znači da mi danas ne bismo imali tehnologiju, jer tehnologije postoje svakojakih vrsta. No, htio sam reći da u stvari se iz te perspektive može civilizaciju kao takvu smatrati transhumanističkim pothvatom. A onda kad to gledaš, onda se tu nameću mnoga teža pitanja na koja se odgovori zapravo kriju u drugom dijelu knjige, gdje se tako malo zagonetkama prošlosti nekim bavimo. Tu se mi zdi problem, da pač na eni strani stoji kapital, ker transhumanisti imajo seveda na svoji strani znanstvenike, imajo interes kapitala, neomejena sredstva, dokler druga stran ima samo neko voljo. Pa zaradi tega me zanima, ali na tej osnovi ali je kakšna rešitev pač tega problema, ker vseeno kapital je vedno kapital in kapital lahko doseže z denarjem marsikaj, to vsi vemo. Ne, pazi ovo, razmisli ovako, ovo su sve samo razmišljanja, ako još nije zabranjeno. Barem kod nas. Ovako, kak se zove, ako se prisjetiš da sam spominjao ono vibracijsko-frekvencijsku razinu stvarnosti, gdje zapravo u nematerijalnoj stvarnosti kroz vibracije i frekvencije se formira nekakva stvarnost u tvom mozgu koja prije svega na neki način je nelokalna, ne vremenska, ne prostorna, to svjedoče sinkroniciteti, istraživanje iz parapsihologije, placebo i tako. Onda mi vidimo da zapravo naša unutarnja uvjerenja u stvarima na neki način oblikuju svijet, a mi ne moramo znati kako. To je kao kad ja vozim auto, stišćem papučicu za gas, auto ide. Šta ja znam šta se u motoru zbiva? Uopće nemam pojma. Nešto lupa, nešto se okreće i tako dalje. Možda su u motoru neki patuljci. Meni je svejedno, ja gurnem papučicu, auto ide. Tako moguće. Ali tako ti ovdje funkcionira. Znači ovdje je zapravo pravo pitanje uvjerenja o stvarnosti. Ako ti prihvatiš uvjerenje transhumanističko koje se temelji na znanstvenoj materialističkoj paradigmi, da život i svijest nastaje kad se rodiš u materiji i kad ode materija nestane, onda ćeš se ti naravno boriti za besmrtnost. Jer oni se bore za besmrtnost jer misle da će umreti. Ako ti uzmeš u obzir sva kvalitetna parapsihološka istraživanja koja su po statističkim standardima najjače istraživanja u povijesti napravljena od svih drugih znanstvenih istraživanja, zato jer su bile nevjerojatne teze, pa se to radilo i radilo, ona su pokazala da svijest može na neki način
i kroz psihičku arheologiju, remote viewing, iskustva bliska smrti, razne telepatske eksperimente iz Rusije, Amerike, da može preskočiti vrijeme, prostor, da ona zapravo stvara i oblikuje. Ako će ikad biti vremeplov, to je svijest. Drugim riječima, apsorpcijom novog, ali kad gledam apsorpcijom, ne mentalnom, nego apsorpcijom te paradigme drugačije, ti odjedno vidiš da se ti ne moraš baviti transhumanizmom. Zašto? Jer čime se oni bave? Oni prije svega imaju ideju da je čovjek njegove misli. Zato oni seciraju mozak, neurone, pokušavaju to iskopirati. Oni se nikad ne pitaju jednu nevjerojatnu stvar koju bi se i malo dijete pitalo. Zato kad drugi dio knjige se čita, ovaj prvi dio knjige postaje nekako beznačajan, jer je tako zaista utopistički. Ne da je distopistički, nego je potpuno nemoguće. Dakle, oni smatraju da je čovjek njegove misli. I kako kaže jedan Nick Bostrom, jedan poznati danski filozof iz Engleske zapravo, rekao je, kad bi mi, imali 10 na 15 računskih operacija, mogli bi rekonstruirati cijelog čovjeka, a sa 10 na 36 cijeli povijest ili cijeli svemir. Mislim cijelu povijest. Što se sad zbivalo? Pitanje koje si transhumanisti ne postavljaju je pitanje koje može postaviti dijete od 3 godine. Tko je taj koji misli? Tko je taj koga boli? Tko je taj koji doživljava? Ko je taj nevidljivi mi? Kad se zapitaš ko sam ja, pa se potražiš. Ko si ti? Odrežu ti ruke, noge, mozak, ti dalje postojiš. Umreš i opet postojiš. Tko je taj? Taj je nematerijalne naravi. I u stvari, ta nematerijalna narav zapravo daje potpuno drugačiju paradigmu života. Ima danas poznata knjiga, zove se Biocentrizam, možda si čuo. Jako dobra knjiga, uzela je 7 područja isključivo iz znanosti mainstreama, koja su pokazala i riješila staru zagonetku. Znači, uvijek su se ljudi pitali kako je moguće da je svemir tako prilagođen za život, za nas ljude. Sve se poklapa, 50 konstanti svemirskih, mnoge druge stvari. Čovjek je dao jednostavan odgovor. Pa nije život nastao u svemiru, nego život stvara svemir. I problem je riješen. To su svi oni poznati eksperimenti iz kvantne fizike kojima se zapravo nije dao dovoljno znači šta to u stvari znači. Taj efekt promatrača je sve to. I to onda kažu da to navodno te odlike nelokalnosti i bezvremenosti kao ne postoje na makro razini, nego samo na mikro. Ali one postoje na makro razini. U telepatiji su se istraživale. Što ti je telepatija nego nelokalnost i netemporalnost, sinkronizacija? Kada se nekom nastrada dijete, pa se ovako trgne iz sna. Kako je do njega došla ta informacija zbog koje se trgnuo iz sna? To su pitanja na koja mainstream model, ne pojedina disciplina, uopće nema prostor da bi se time bavio. Drugim riječima, ako se apsorbira ta vibracijsko-frekvencijska priroda stvarnosti, onda se zapravo čovjek prije svega treba baviti svojim uvjerenjima u svijetu, time što misli. A zapravo najjednostavnije bi bilo da jednostavno uočava dobrotu u svijetu. Ako hoćeš ići prečicom, svijet je dalje pun dobrote, nije nje nestalo. Samo umjesto da si u svojim mislima uoči je. Vjetrić koji puhne, neki simpatičan čovjek, uživaš nekad na kavi, nije sve crno. I kroz tu uočavanje dobrote ti zapravo mijenjaš frekvenciju unutarnju, i to sad zvuči kao nekakav new age, ali mnogobrojne discipline 21. stoljeća kad se stave na hrpu, u stvari to pokazuju. Znači, pazi ovu situaciju svojim uvjerenjem da me recimo napada pas, stvorim tijelo da mi luči adrenalin i da se stisnem, a ako imam uvjerenje da taj pas prijateljski, onda moje tijelo postaje opušteno. Cijeli niz mehanizama materijalnih se tu događa, ali ako uzmemo u obzir da recimo kod sinkroniciteta se događa da događaje rezoniraju sa tvojom sviješću, znaš, nešto misliš pa ti se događa, ili počneš loše misliti pa se počne propadati, zašto ne bi taj neki ulaz potražili umjesto, kak se zove, a sad šta se zbiva? Moraš imati nekog pojma o stvarima. Evo, ja sam doživio da ljudi da zaposlenici skandiraju direktoru koji je neveliko pristao da se nose maske. To je kao da zatvorenici skandiraju dajte nam još jači kavez. Zašto? Jer ne razumiju da su u stvari dio transhumanističkog preobrazbe svijeta. Jer ako stvar nema logiku, nikakvu na ovoj razini, pa ti moraš naći neku razinu na kojoj ima. Jer zbog nečega to jest. Tako da, ja više ne znam šta si me ti pitao, ali to ti je kao političari. Sam učio od političara. Nešto ih pitaš, oni odgovore nešto drugo. Torej bi na kratko lahko te dve knjigi imenovali prva problem, druga rešitev. Ovako, da, ali prva jest, ali prva nije samo problem u smislu još što nam se radi, nego je također i cijelo vrijeme prisutno joj kako je ovo smiješno, pa je moguće da neko to stvarno ozbiljno misli.
ova prije bi se zapravo mogla nazvati apstrakcijom te ideje. Evo, ja ću bez ikakve, ja stvarno to mislim, znaš, kao što svaki čovjek može imati mišljenje o mojoj knjizi, mogu ja imati mišljenje o svojoj knjizi. A kako sam se ja bavio knjigama, više ovo je tam recimo ona fotografija, ovdje iza ovog laptopa se nalaze svakakve knjige, ali one su tam baš uže područje, graničnih područja ljudskog znanja. Ja sam tu materiju prostudirao 20 godina, sve knjige iznaručivao, objavljivao knjige u bibliotekama i svašta. I jednostavno mislim da na svijetu nije napisana bolja knjiga o transhumanizmu od ove. Kad uzmeš taj prvi dio i taj drugi paradigmatski koji se moraju spojiti, tu se više nema šta za reći. I treći dio kao fraktalna geometrija koja jasno pokazuje, to će se dopasti vjernicima, da postoji organizacijski princip svemira. Samo im će možda se neće dopasti što taj organizacijski princip svemira nije baš onakav bog kakvog su si oni zamišljali. Ali je nacrt, nematerijalni nacrt. Znači svemir je oblikovan nematerijalnim nacrtom. To je ono što je biolog Rupert Sheldrake zvao morfička polja, morfogenetska polja. I to znači da je sam temelj naše materije nematerijalan. A zamisliti to da danas u paradigmu postoji samo materijalno. Na što je, recimo, čovjek bi trebao promatrati svijet iz druge perspektive. Recimo uzeti paralelu sa kućom. Ti kad vidiš kuću, vidiš zidove, prozore, vrata, cement i to je kuća. Ali prije toga je kuća bila i ne čak ni nacrt, jer pismo je samo alat. Bila je ideja u glavi arhitekta sa svim funkcionalnostima da bi ona bila zaista kuća. Ta ideja je bila u nematerijalnoj sferi, ona nije bila nikakvom materijalu. I kad se zapitaš da sve stiže iz te materijalne sfere, i kad uočiš tu fraktalnu geometriju u traumama životnim, u prirodi, u biologiji, u fizici, u svom vlastitom životu, kroz uočavanje ciklusa, onda ti vidiš da postoji nacrt. I ta kombinacija, dakle da postoji organizacijski princip svemira, zapravo znači da ovaj transhumanistički pothvat neki podskup. Nama se sad čini on sveobuhvatan, ali pazi, kad jedan potok poplavi, pa ja sam siguran da je u onom mravinjaku u blizini se čini da se dogodila svjetska kataklizma. Tako se i nama čini, ne? Sad tu dolazimo do te dvojbe o kojoj se ova knjiga bavi iz 2019. da se mi nalazimo na križanju koje vodi, znači dva su puta. Analogni čovjek i digitalni čovjek. I to je to. Sad se svaki čovjek zapravo treba zapitati kojemu se od ta dva čovjeka sviđa, njemu osobno. Možda neko želi biti digitalni čovjek. I to je sasvim u redu. Jedno je problem što ti se to nikad ne kaže kako će to biti, što sve sa sobom nosi, nego se prvo reklamira, evo, pazi ovaj apsurd. Kad je Hrvatska ulazila u Europsku uniju, nigdje nisi mogao čuti ništa pozitivno jer niko nije ništa znao. Nijedan dokument se još nije preveo, ali su svi u anketama, vozači, političari, svi su jednu stvar izdvajali. Rekli su, moći će se nesmetano hodati po Europi. Kao granice neće biti, a to je sve ljudi najviše frustriralo, ono više satna čekanja. I sve se svodilo na to. Ništa drugo se nije uopće govorilo, jer je bio marketing. Bum, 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 kad se to obavi, nema natrag. I ja sad evo gledam vijesti prije tjedan dana na televiziji, ono more i to ljeto. Na slovensko-austrijskoj granici se čeka 14 sati. Znači sad odjednom postoje opet granice. Drugim riječima, hoću reći sve što to transhumanisti daju kao dobro, uvijek je samo privremeno da te navuku, da bi poslije kad taj njihov dar zablistao u punom sjaju, onda vidio kakve si još okove si nabio i još uz to koliko si se na njih naviknuo. I možda se to nekom sviđa. Znaš, evo, imaš u Kini, ako si pratio ovaj digitalni fašizam u Kini, gdje dobivaju društvene bodove i sve to. Ima ženska koja ima najbolje bodove, ona je među 100 najboljih građana. Ona mene pa nema problema, u čemu je problem? Imam najbolje bodove, ne kupujem alkohol, znaš, za sve dobiš negativne bodove. Tramvaj, stižem na vrijeme, robot. Ženska je robot. Takvi ljudi će u takvom sustavu imati najveće bodove, ali kad se malo bolje zapitamo u kojem tom ljudskom društvu ti ljudi nisu imali najveće bodove. Samo što do sada je kod nas bilo nekakvog prostora i za druge stvari. A sad će se taj prostor smanjivati. Smanjivati i smanjivati. Sistem gre vse bolj v smer nekega poneumljanja splošnih mas in vse bolj v smer, da razvrednoti neko znanje, ki ga ljudje absorbiramo, kar se mi zdi, da gre v prid transhumanizmu, da seveda bolj neumne so mase, lažje jih je obvladovati, bolj neizobražene ali pa bolj neinformirane mase so lažje jih je obvladovati. A ne, pazi, to se upravo radi o tome. Ako ti ne želiš sam razmišljati o stvarima, ako ne želiš svojim moralnim unutarnjim kompasom svaku situaciju nanovo promijeniti, onda ti imaš umjesto toga algoritam i proceduru kojeg pratiš. Kako je David Icke nazvao, David Icke je rekao, to su ljudi kojima su ugradili priručnik u glavu.
I onda njemu lako, on zna šta je pravo, šta je krivo. To je onaj službenik koji u 4:00 zatvori šalter, na što je. Međutim, ja srećem jako puno ljudi koji nisu takvi. I nisu uopće. Ima, jer se dijelimo na analognog i digitalnog čovjeka. Samo sad će to postati doslovno. Evo, kad je ovaj Elon Musk objavio da je ugradio taj moždani implant, javili su se ljudi na Twitteru, daj svoj mozak Elonu Musku, daj i meni. Mogu li slušati glazbu direktno u glavi? On mi je rekao, možeš, i tako dalje. Ne? Drugim riječima, ljudi će sami stvarno odlučiti. Ja isto mislim da je to jedan postotak tipa 60-80% prema 40 ili 20. Vidjet ćemo. Mi zapravo nemamo ni jedan mogući način, osim mašte, da vidimo kud će ovo ići. Jer ovo je situacija bez presedana. Ona se nikad u prošlosti nije dogodila. Ti ne možeš reći, aha, kako je bilo tad, pa ćemo preslikati. Mašta je preslaba. Mašta je preslaba. Jer ovo sve što u ovoj knjizi piše, smrt transhumanizmu, to su sve stvari koje stižu iz mainstreama. O njima se pišu doktorski radovi. Ti ljudi u stvari sve to javno govore, samo predstavljaju kao pozitivno. Evo, kad je Elon Musk predstavljao svoj Neuralink na Twitteru, rekao je matrica u matrici. A ja kad sam čitao David Icke prije 10 godina, on je rekao, transhumanistička noćna mora će biti matrica u matrici. Znači, ovo je kao neka prividna stvarnost organska, koju mi nekako živimo svi skupa, u našim mozgovima se stvara, a ono će biti još veće zaključenje, kao da ti je sva pažnja na sadržaju. Ti sad možeš od interneta okrenuti glavu ovako, ali kad ti dolazi u mozak, nećeš ni htjeti. Tako da to ima raznih stvari. Ja mislim da ljudi budućnosti sa fragmentiranim razmišljanjem neće čak ni znati da im je loše. Neće imati riječ da to opišu i to će se rješavati farmakološki. Vrli novi svijet. Kad god malo osjećaš da ti nije taj. Naime, šta je problem tog transhumanističkog modela svijeta? On zahtijeva stalno repetitivnost. Znači, Orwell, svaki dan mora biti isti. Tu je društvo jedan veliki stroj, a ti si kotačić. Čovjeka to ubija. Čovjek je biće promjene. Njemu nijedan dan nije isti. On nikad nije isti. Pa ja prije 5 godina ili prije 20 ili prije 30, to su različiti ljudi. Da se tu sretnu na ulici, možda bi se potukli međusobno. Međutim, taj repetitivnost je ono što čovjeka ubija, a što sustavu treba. I način za tomu je razne vrste uvjetovanja, nadzora, a najbolje bi bilo, kako je rekao Huxley, da dobrovoljno prihvate ropstvo. I ti stari dečki su jako dobri za citirati. Evo što je rekao recimo Orwell. Rekao je, kad ljudi shvate koliko su moćni, oni će se tad pobuniti. Ali da bi shvatili koliko su moćni, moraju se prvo pobuniti. A to je ono kao što se kaže leap of faith. Znači, sad ti vredi samo mašta i logika, a logiku prihvati, jer koliko god, da kad sam ja logički razmišljao o stvarima, ja sam dobivao čudne logičke odgovore, ali se ta logika kasnije potvrdila kroz podatke i događaje. Znači, uz maštu i logiku ti možeš vidjeti kud ovo vodi. Evo, ja mislim da svako dijete može vidjeti kud vodi Neuralink. Pa to bar više nije filozofija. Možda je bilo teže prije 30 godina. Ali danas je to križanje. 2020. više nema tajni. Čipiranje, evo kako da izgleda transhumanistički ideal. Sve su to oni predstavili na svojim predavanjima kao pozitivno. Znanstvenici, DARPE i drugo. Ja ništa sad ovdje ne govorim, nije ni teorija zavjere, ništa. Znači ovako. Pazi ovo. Prvo, oni su digitalizirali DNK. Znači, DNK možeš kao prebaciti u kod 0.1, s obzirom da je to nekakav isto jezik, parajezik, ali što digitalizirana DNK nema? Ono o čemu govori paradigma 21. stoljeća. Naša DNK je antena koja emanira svjetlost i zvuk. Pa ova digitalizirana u kompjuteru to ne radi. Onda su rekli, izgradit ćemo, pazi ovo, kako ambiciozno, 3. DNK lanac, pomoću navodnih čestica koje ćemo udahnuti. Onda cijelo vrijeme imaju taj hodogram, avatar A, avatar B, avatar C i avatar D. Avatar A je kao sučelje čovjeka i stroja, avatar B je organski mozak koji se presadi u stroj, avatar C je učitavanje sadržaja mozga u silicijski i avatar D je kao neki kvazi hologram. Znači, to su već ostvarili s ovim Neuralinkom. Imaju posvuda prisutni internet koji će prožimati sve kroz ove sve satelite, što je potpuno glupo iz razloga što postoji puno kvalitetnija način da smo internetski povezani bez tog zračenja 5G i tih satelita, a to je optički kabel. Mislim, brži je, sigurnije, ne zrači elektromagnetskim zračenjima, znači nije štetan i otporan je na iste. Prema tome, nije da nema rješenja za gejmere da mogu igrati najvećim brzinama, ali ne mora to biti ovako. I šta oni kažu? Veli, samo nam fali još jedna stavka u svemu tome. Fali nam digital ID čovjeka.
I kao što si možda i vidio, postoji program Digital ID 2020. Baš koincidira kad zemlje kupuju 100 milijuna cjepiva, to je tako zanimljivo uvijek sve, kako se poklapa. I oni kažu samo to im fali. I ti odjednom uviđaš jednu zanimljivu stvar. Da su oni cijelu tu svoju agendu, taj svoj plančić, utemeljili na tome da ljudi prime čip u sebe. Jer što je Digital ID nego čip? Znači, ne može tebi neko ovako ubaciti čip. Neko mora znati koji si ti broj, mora znati tvoju registraciju. Kužiš? Tek onda pričaš tima. I ti sad kad to pogledaš kao šahovsku partiju, ovdje im fali Digital ID čovjeka, ovdje imaš neural link direktno u mozak, ovdje imaš sve prisutni internet posvuda, ovdje imaš digitaliziranje DNK, ovdje imaš, ideju da ćeš čovjeka učitati u cloud. Šta dobivaš? Dobivaš u stvari nešto što tako izgleda moćno i znanstveno i stvarno, ali u stvari nek mi neko objasni što će biti to u računalu ako se učitaju čovjekove misli. Ko će ih misliti? Ko će ih misliti? Znači, to može samo biti repetuirajući program. I to je sve u redu dok se on tim zabavlja. Ali kad on poželi naše društvo promijeniti u to, a mi smo sisavci, koji ptice, mi idemo u parovima, mi se dodirujemo, mi odgajamo djecu, mi smo fraktali. Evo, ja sam u isto vrijeme, u svojih 80, 90 ili 50 ili 70 godina života koliko ću živjeti, bio i dijete, i starac, i mladac, i srednjih godina, sve sam ja to bio ja sam. Transhumanistički sustav je više nalik vojsci, da imaš pozicije, pa ideš poručnik, kapetan, pukovnik i tako. Da, nekako je to sve napravljeno. Uglavnom, za čovjeka je takav sustav isključivo izvor jada i bijede, i to jada i bijede ako je svjestan da ih može osjetiti. Ili još gore vrste jada i bijede da nije svjestan. I onda kad se loše osjeća, ne može ništa i slijedi onda rješenje kao kod Huxleya kada se oni zasite tog raja. Znači rade pa teretana, pa kino, pa sport, pa svako sa svakim, ali samo jedanput, nema druženja, djeca se stvaraju u ovim tvornicama. Kad im postane malo depresija, lagana tabletica. Antidepresiv. Kvazi antidepresiv, zato jer, mislim, te antidepresivi su na istraživanjima tjerali ljudi na ubojstva, pa ajde, na samoubojstva, tako da jesu izliječili depresiju malo radikalno. Uglavnom, to ti je taj svijet i sad on je tu. Ti zapravo pogledao iz ove knjige Principe transhumanizma i samo se okreni oko sebe. I odjednom ćeš vidjeti, aha, tome to služi, tome služe apsurdne ideje. I onda ćeš moći dalje samo razmišljati u kom smjeru šta i dalje. Jer pazi, ljudi ne moraju prihvatiti da im se instalira tehnologija u tijelu. Evo, citirat ću jednog američkog znanstvenika, to je David Icke pričao u emisiji jednoj davnoj. Još 90-ih mu čovjek ovako rekao. On je radio za CIA i pričao šta sve tamo rade. Inkognito. Rekao mu ovako. Ljude se sa svačim bombardira. Ali ako postoji jedna jedina stvar koju bi ti ljudi trebali reći ne, onda je to mikročip. Odnosno, u prijevodu možemo reći ulaz tehnologije u čovjeka. A to ti ide prvo. Prvo ga koristiš u ruci, pa je onda wearables, znaš obučeš pametni sat i onda je implantable, ugradivi. I taj ulaz tehnologije u čovjeka, that's the end of the story, za ljude koji to naprave. A ovi ostali će imati velikih problema, jer će svijet, jer se neće ići na nametanje silom. To nema smisla, s obzirom da bi se onda vidjelo o čemu se radi, bi se enormna količina sile morala upotrijebiti za onaj manji broj tvrdoglavih, nego će se njih pustiti jednostavno za stare. Jednostavno odumru. Kao što danas, recimo, čovjek koji ne zna računala ne može sudjelovati u svijetu, a prije 30 godina je mogao. A prije samo 100 godina čovjek koji nije znao pisati je mogao sudjelovati u svijetu. Danas ne može. Tako za 5 ili 10 godina, 20 neće moći sudjelovati preko granice neko ko neće imati zdravstveni pasoš, ko neće biti unutar standarda zdravlja, psihičkog, mentalnog. I sad zamislimo ovu sliku. Zamislimo da diktator u Sjevernoj Koreji ima mogućnost da pomoću pametnog telefona na svakom od svojih postrojenih građana očitava njegova emotivna stanja. Prije toga su mu svi ti građani dali te podatke, jer trče jogging, pa im pametni telefon mjeri tlak, srce i on prepoznaje njihove reakcije, njihov potpis individualni i također prepoznaje njihove stanje. On vidi, aha, ovo je faktor ljutnje, ovo je faktor opuštenosti. I sad zamisliti da u neka stara vremena si ti mogao pred takvim diktatorom držati ovako kameno lice. I niko te ne bi primijetio, što god ti mislio. A sada će neki udaljeni uređaj pročitati, ovaj čovjek se uzbudio, ne sviđa mu se šta vođa priča. To se pravzaprav že dogaja. Včeraj sem gledal neki kitajski film, kjer so delali poskuse
so dali nekakšne kape učencem na glavo in so lahko na ta način učitelji kontrolirali, ali so učenci zbrani med poukom ali ne. Tako da to je že sedanjost na nek način. Ja sam zadnje što sam čuo da su to ugradili u kape vozača vlaka, koji je vlak inače automatiziran, ali čovjek samo bulji, da ništa slučajno ne bi mislio. Ali ovo da su ugradili djeci, ali šta me čudi, evo ljudi danas kod nas toliko se svi furaju na to, da društvena distanca, nemojte blizu. Evo vidio sam ja, Kina je dobar primjer kuda se svijet vodi. Kako izgleda vrtić u Kini? Dijete se igra s nekakvim igračkama u staklenoj kocki. Znači svako dijete u svojoj staklenoj kocki, što je to vrtić? Što je to ljudska komunikacija? I sad zamisli dijete u staklenoj kocki sa Neuralinkom. Šta imaš? Matrix. Kužiš. I drugim riječima, ljudi se užasavaju toga, ali ne prepoznaju to isto u embrionalnoj fazi. To je problem. Zato jer im je podvaljeno. Znači oni vide, joj, ovo je grozno u Kini, dijete u vrtiću između staklenih ploha. Ali se ne zapitaju kako do toga došlo. Pa došlo je u malim koracima i došlo je, tamo je lakše jer je tamo komunistička diktatura, korporatistička neka, ali došlo je tako što si prvo to imao kao nešto dobro. Znaš ono, distanca, obono i tako dalje. Ostani doma, budi online, kužiš ovo da, pa budi online u glavi, kužiš i tako dalje, ovo Neuralink i tako dalje. I sljedeći korak je, nema se nikom približiti. I što će se dogoditi? Samo ostvarujuće proročanstvo. Kako ljudi se neće međusobno družiti, tako će im pasti imunološki sustav. Jer sve ruski liječnici lijepo nedavno objasnili i pokazali u znanost znanstveno da se čovjek rukovanjem jača imunološki sustav. I stalno izmjenjujemo sve te bakterije. Kad se ljudi prestanu rukovat, navodno zbog zaštite od zdravlja svog, postaće bolesni. Znaš, ne čuje se često da cigani imaju astmu. Jer čistoća je pola zdravlja, ali nečistoća je druga polovica zdravlja. I kada se ljudi neće više rukovati, recimo da sad malo maštam, oni će imati slabi imunološki sustav. Bolesti će ih jako napadat i onda ljudi neće reći idemo se mi natrag rukovati da jačemo imunološki sustav, nego će reći moramo još više povećati distancu. I tako ti se to radi. Kad jednom ti vidiš taj trik, ja znam svi moji prijatelji ga vide, ali isto tako možda 50 ljudi neki i ne, a neki neočekivano da bez ikakvog predznanja. Danas je takvo vrijeme. Ljudi jednostavno preradikalno je, previdljivo je, previše udara. Znaš ono, kad ti neko odluči dijete zatočiti u školu jedan razred sa maskom na licu da se ne druži s drugima, znači da ti je opasno ušao u prostor. A transhumanisti, kao pravi totalitaristi, uvijek žele sav prostor. Svi totalitaristi to žele. Znaš, moramo razlikovati. Jedan Franko Španjolski je bio diktator, ali jedan Hitler je već bio prema totalitarizmu. Ili Tito, kad imaš i pionire Titove, i Titove žene, i Titove radnike, i sve u svakoj pori društva. Ali nisu imali tehnologiju. A ovom treba razmišljati o ovom što oko nas raste, treba razmišljati kao u Sovjetskom savezu sa pristupom tom mozgu. To ti je to. Samo naravno danas se taj Sovjetski savez zove Europska unija. Što nije nikakva unija, nego jedna birokratska procedura, birokratska struktura koja je na lažnim predstavljanjem kroz ugovorne odnose potčinila države. A ljudi misle da se neko ujedinio. Nije se niko ujedinio. Netko je iznad svega toga. To je svijet u kojem živimo. Mislim, on se već dugo gradi. Jedno je David Icke, o njemu pričao već 30 godina, svi su mu se smijali. Sve uzmi u knjige, sve piše. Možeš čitati dalje. Tu mi je zanimiva misel iz knjige, ker poveš, da pravzaprav za tem ne stojijo več posamezniki, ampak da je sistem že toliko absorbiral vse te stvari sam vase, da pravzaprav že sistem skrbi, da se to tako odvija kot se. Ovako, ja mislim da, evo, jedan moj prijatelj prije 3 godine, sad više to ne misli, kad smo pričali o svijetu, on je meni rekao ovako, on vjeruje u teoriju zavjere, ali bez zavjerenika. Drugim riječima, on je htio reći da ima svoje navike i on ih perpetuira i u stvari postoji Kavez i Matrix, ali nema nekog ko to radi. I sve to bilo krasno, ja s njim nisam debatirao. Međutim, kad se ovo počelo događati, mi smo se družili, izmenjivali znanje, on je mene svašta naučio o pomnosti i tako dalje. Odjednom se dogodilo sljedeće. Postoji pitanje jedno. Ako sustav već ponavlja samog sebe, ali netko ga je morao pokrenuti, netko ga je morao pustiti u pogon i onda on dalje radi sam. Danas ti ne moraš ići od svakog čovjeka na svijetu i reći mu slušaj sustav. To se nama događa spontano. Evo, ja živim u Novom Zagrebu. Oko mene su sve nepoderi. Kad se dogodilo da ljudi svojih kuća i prirode se nađu u betonskim kockama? A dogodilo se. I danas je to normalno. Znači, ono što sam htio reći jest da ja mislim da postoji netko ili nešto
iza gradnje tog sustava. Isto tako mislim da se ljudi ne bi trebali zamarati tko ili što je to, nego da su ključna pitanja za današnje vrijeme što se zbiva i kako se zbiva, a ne tko to radi. Tko to radi je potpuno nebitno. Što se zbiva i kako se zbiva, kud to ide, da se možeš prema tome postaviti. Jer problem je što tek sa tim pitanjima što se zbiva i kako se postaviti, ti širiš svoju paradigmu. Tek kad je malo proširiš, onda si spreman na teško pitanje tko. Jer, znaš da li je to neki vaš tu direktorčić, korporatistički, neki Rothschildić ili neko, čisto sumnjam. Ali to pitanje uopće nije važno. Ovaj transhumanizam zapravo djeluje, pa mislim on je analiziran u znanstvenim radovima danas već, makar još nije poznat kao pojam. On je takav kakav je i dovoljan je da nešto kaže čovjeku u ovom vremenu i da se čovjek zapita zapravo o čemu, što je čovjek. I znaš koje je ključno pitanje političko danas? Definicija smrti. Oko toga ti se radi. Transhumanisti smatraju umreš nemate. I naravno da će normalni čovjek u svojim tradicijama je uvijek imao neku ideju da nekakva njegova esencija preživljava ili možda ne preživljava, nego iluzorno možda je uopće i postoji ovako nekako kao stvarnosti. I u stvari to su te dvije paradigme, odnos prema smrti. I mi sad imamo sreće, recimo što moramo umreti i to ne možemo spriječiti. Ali što će se dogoditi jednog dana kada ćeš ti recimo biti na samrti, imati 2 tjedna do kraja života, bolestan si, nešto teško, nikad više nećeš vidjeti najmilije, a neko ti kaže: Aleksandre, hoćeš li možda umreti ili se učitati u cloud? A strah od smrti toliko jak da u takvom trenutku su odgovori svakojaki mogući. Znaš, lako je reći ne bojim se smrti dok ti nije ništa. Ali kad taj trenutak dođe, svi se uplaše. To je jedan trenutak gašenja zapravo svih vezanosti u sve. Osjetila se gase i svijet se nalazi bez ikakvog uporišta i bum, padne u nesvijest, ajmo na neki način reći. A drugim riječima, pitanje smrti i odnosa prema smrti je temeljno pitanje transhumanizma. Tehnološki transhumanizam ili prirodni transhumanizam. Prirodni je znači da individualac sam vježba, da proširuje svoju pažnju, gradi svoj duh. Tehnološki znači da čovjek ne vježba sam, nego mu demokratski sustav sve omogući, da mu je pažnja sve pliće i sve fragmentiranija zbog puno informacija i tako dalje i tako bliže. Na kraju krajeva, nek se ljudi zapravo, znaš kaj ću reći, neka pročitaju knjige, ali još puno važnije od svega je da u stvari ovakve poglede uzmu i počnu njima razmišljati. Evo, ja sam imao jedan razgovor s jednim novinarom koji me nazvao da mu ja nešto ispričam o svom razmišljanju o događajima, što sam ja odbio jer nije mi se jednostavno dalo. Nisam mogao u to kratko vrijeme koliko njemu trebalo, jer ja znam koliko njemu treba teksta, objasniti dubinu. I onda smo razgovarali i ja njemu velim, pa gle, postoje ti samo 2 pogleda na svijet. Jedan je da svijet se spontano razvija, a drugi je da iza tog stoji neka namjera. Ovo da se razvija nekom namjerom, to se naziva teorija urote ili zavjere. Ovo da se razvija normalno, spontano, to se ne naziva nikako, to je kao normalno, pa sam ja izmislio naziv teorija spontanog razvoja događaja. E sad, jedna odlikuje ovo, jedna odlikuje ovo. Ja velim, i kad ideš pisati o teorijama urote, jer to je vam zapravo išao pisati neki tekst, to bi trebao pisati. Ali on meni kaže, pa čekaj malo, ali ti si sad to nekako izrelativizirao. Ja velim, nisam izrelativizirao, samo sam opisao. Jer on je odjednom to doživio kao da sam ja stavio u istu ravan nešto što je stvarno i nešto što je totalni nonsens. A u biti to je samo zato jer trebaš malo o tome razmisliti, moraš malo provariti. Ne ide to samo tako preko noći. Tu ima puno slojeva koje ti polako guliš dok promatraš tako stvari. A u svakodnevnom životu čovjek nema vremena najčešće. Obuzet je problemima, ljut je na nešto, oko nečega brine. I tako. No, dobra vijest je što sam primijetio da se ljudima događaju onako, odjednom, vidim ljude koji nikad nisu čitali takve knjige, bavili se tom temom, samo odjednom, bum, neki zaključak, potpuno na mjestu, na temelju čega, a nekakav zdravi razum. Jer ono što su također teoretičari filozofije uma napisali, a transhumanizam ima jako veze sa pitanjem što je to um, rekli su da dok strojna inteligencija ne može dati odgovor na neku temu za koju nema dovoljno podataka, čovjek može. Kako? To može. Znaš, zdravi, moj prijatelj je rekao da se koriste takozvane buzzwords, odnosno riječi koje dobro zvuče, a ne znače to što predstavljaju. I rekao da je jedna takva buzzword riječ umjetna inteligencija.
Jer on je rekao, inteligencija ima neke svoje opise. Među njih je logika, intuicija, ovo ono. Ovo računanje procedura nema neke od elemenata da bi se zvalo uopće inteligencijom. Pa se onda zove umjetnom inteligencijom. Ali onda u stvari nije umjetna inteligencija. Ona nije ni inteligencija, niti umjetna inteligencija. Ona je nešto sasvim drugo. Nekakva skup zadanih procedura, algoritama i tako dalje, sa nekim još tu mogućnostima. Ima još jedna važna stvar. Što se još dogodilo 2013. To je, evo imam ja to u starim knjigama. Napravljen je kvantni kompjuter koji se zove D-Wave. Taj D-Wave je, znači, on ima nevjerojatnu mogućnost računanja, jer barata sa opcijama onih kvantnih neodređenosti. I kažu ljudi da ima u tim predavanjima od tih znanstvenika, kažu da ima sposobnost računanja kao 7 milijardi ljudskih mozgova, sposobnost računanja. I zamisliti to, prije 2 godine se spojio sa Googleom. Znači sad imaš kvantni kompjuter na internetu, Neuralink mozak spojen na internet preko pametnog telefona, digitaliziranu DNK, sustav satelitski 5G mreža i samo fali digital ID čovjeka da bi sustav sjeo na mjesto. Pa eto, ako ljudi žele, neka počnu o tome razmišljati. Obično se kaže istina će te naljutiti, istina će te osloboditi, ali nažalost prvo će te naljutiti. Vsekakor mi je bila izredno zanimiva misel v knjigi, s katero se popolnoma strinjam, da če Bog obstaja, ima zelo izrazit smisel za humor, dokler transhumanisti ga nimajo, ker ga res nimajo in tudi sam transhumanizem ni nagnjen k temu. Ne, oni su tako suhoparni i ozbiljni. Znaš kako se ti transhumanisti predstavljaju? Mladi, moderni znanstvenik, znaš ono, sve ono šarmantan, ovo ono, ne. Čovječe, kuš, ovo što sam ja sreo takve ljudi iz tog miljeja. Pa to su ljudi beskonačno dosadni. Ne moraju ni biti loši, ni ništa. U njihovoj blizini umireš, jer duhovitost je zapravo, pazi, humor je kreativnost. Humor je stvaranje novih veza. A zato je čovjek, i to je iz razgovora s Bogom, kad je ovaj čovjek rekao, zar se Bog šali? Ovaj mu rekao, pa ja sam izmislio humor. U svakom slučaju humor je kreativnost. Ja sam recimo radeći emisiju Na rubu znanosti sretao sa mnogim pravim i lažnim duhovnjacima. Uvijek sam imao jedan način, s vremenom sam razvio jedan način kako da raspoznam pravog od lažnog duhovnjaka. Ovaj lažni ga jednostavno nema. Baš ga nema, ne može ga ni imati. A transhumanizam ga Boga mi isto nema. A što mi ljudi najviše volimo? Humor. Ja garantiram, evo, ne znam koliko će ljudi gledati ovaj tvoj video, da li 1, 1000 ili milijun. Ali sam siguran da svim tim ljudima najbolji trenuci zabave u životu su bili kad su sjedili sa 3 drugih ljudi oko stola i ono, kako se kaže, zezali se. Smijali. Kužiš, 100 put bolja zabava nego 10 sati u virtualnoj stvarnosti igrati neku igricu. Dakle, čovjeku sve što treba su ljudi i humor. Dakle, sve suprotno od ovog što se sad propagira. Jer taj tehnološki transhumanizam koji se sad instalira na nas je u stvari dijametralno suprotan svim unutarnjim žudnjama i prirodi čovjeka. To je moje mišljenje. A sad ja bih savjetovao ljudima nek stvore vlastito. Jer samo na temelju vlastitog mišljenja ti možeš poduzimati neku odluku da li ćeš napraviti ovo ili nećeš napraviti. Ne zato ti je netko rekao. Ali danas više nije vrijeme za grupiranje. Evo, transhumanizam voli masovno, kolektivno. A za ljude bi se reklo da bi zapravo svaki čovjek... Evo, ljudi vole teške riječi. Revolucija. To je više, ovdje je pasivnost. Naša revolucija podrazumijeva aktivnost, ali ova pasivna revolucija bi zapravo trebala biti individualna. Znači svaki čovjek bi trebao biti cijela revolucija. Jer svako od nas na nevjerojatno puno načina svaki dan sudjeluje u ovom životu. I kako sustav radi na tom da promijeni standard pa da te isključi, onda ti moraš raditi na tome da održiš standard koji želiš. Ako želiš da ne ukinu gotovinu, keš, pa plaćaj kešom. Nemoj plakati, ukinut će keš i plaćat karticom. Zato jer se radi o promjeni standarda. Drugim riječima, ono što je Seinfeld nazvao u jednoj knjizi, staroj sam to opisao, snaga jednostavnog ne. Znači, kad dođeš negdje, pa te nešto neko pita, pa ti vališ ne. I ne mariš šta će dalje biti. Kuš. Eto tako. U svakom slučaju, vrijeme je tako, od najboljeg do najgoreg. U isto vrijeme. Pa ja stvarno mislim, kad sam pisao tu knjigu Smrt, transhumanizam, sloboda narodu, koja je moja 9. knjiga, u vrijeme, jako je obilježena brojem 9 na razne načine, da sad ne ulazim. Ona, ja bih rekao, možda zadnja iz cijele te tematike graničnih područja znanja koje sam ja pisao tijekom godina i one su naravno evoluirale, kako bi se reklo. I ona je jednostavno cjelovita. U njoj je sadržano 20 područja, ukratko, u kojima jedna pokazuje do dubinskih razina šta je transhumanizam i civilizacijski,
Dok druga pokazuje drugu stranu priče. Sva moguća istraživanja, dakle podaci, ono što našem umu treba, da je taj vibracijsko-frekvencijski svijet temeljen na svijesti stvaran i da je diktiran na neke načine i da ti na taj način zapravo možeš, da ti se kažem, ne znam kako živjeti, jer meni mašta trokira, evo, da ti sad pitaš kako će izgledati svijet 2030. Stvarno ne znam što bih ti rekao, evo. Svet bo z mano, jaz bom tu. Da ćeš biti tu. Evo, recimo, da me neko pitao u veljaču, u ožujku, u 2. 3. mjesecu 2020. kako će biti svijet za 5 godina. Ja počnem fantazirati i pogledaj što se dogodi. Ne možeš ništa predvidjeti, ali što možeš znati? Možeš znati ritam, možeš znati što se zbiva, možeš vidjeti kuda to ide. I kada kroz to na neki način progledaš, onda onda će ti se i svijet, što je vrlo zanimljivo, kroz sinkronicitete na neki način vraćati. Ja znam da to sad zvuči kao, to je totalno neznanstveno i neegzaktno, ali to je jednostavno moje iskustvo i iskustvo drugih ljudi. A ja ne znam zbog čega smo osobno iskustvo tako lako isključili iz opisa paradigme stvarnosti. Znači, danas mi svi smatramo da ono što se ne može izmjeriti ne postoji i da se ne događa. I onda ne pitaš nekog čovjeka, da li ti voliš svoju djecu? I on kaže, da. Možeš li to dokazati znanstveno? Ne možeš. Kako ćeš to dokazati? A to ne znači, vidiš, mi se krećemo u toj sferi. Znači, doživljaj. Transfer sa toga da je svijet realnost tvrda, na to da je svijet u stvari naš doživljaj tog svijeta. I to je ono što David Icke nazvao fantomsko ja. Ja znam da recimo ovakva tema nekom koji prvi put čuje, može zvučiti ono da mu se mozak ugasi nakon 5 minuta. Overload. Ali isto tako sam primijetio da neki ljudi kad čuju ove stvari samo im sjednu. I naravno, kako se zove, postoje neki koji se jako uznemire. A to je već njihov problem, zato jer zapravo čovjekovi osjećaji su stvoreni u njemu i oni su njegov problem, a ne tuđi, tako da, Pa, zapravo, ono čemu bi čovjek trebao, time se bavi drugi dio knjige također, čemu bi trebao težiti je neka vrsta svejednosti, odnosno ideje i svijesti o tome da se tebe zapravo stvari ne tiču. Tebe se tiče samo kako se ti osjećaš i što ti govoriš, a ne što drugi govori kako se on osjeća. Znači, ono kako je rekla kako se zvala, Anita Morjani, kad je umrla pa se vratila, je rekla, izrazi se. A današnji svijet upravo radi suprotno, on nameće autocenzuru. Pazi, ja sam gledam, svi ljudi oko mene koji vidim, profesionalci, novinari, na kioscima, u medijima, svi, ne svi nažalost, ali jako veliki broj ljudi misli jedno, ali u javnom trenutku odjednom mora reći nešto drugo, inače će ga neko optužiti da je kriv za 100.000 smrti. Na što ti je emocionalna ucjena kojom je podvrgnut cijeli svijet. I svi ljudi, i u općinama, i u vladama, i u državama, znaš plus konformizam i tako. Kako god da se zbiva, ne znam šta će dalje biti, ali sigurno je da se nijedna knjiga nije tako brzo ostvarila kao ova. Izišla je u 12. mjesecu 2019. i 3 mjeseca kasnije sve što je pisano u njoj je postalo vrlo lako vidljivo. Naravno, torej, knjiga pisana kot futuristična, končala je pa kot zgodovinska knjiga. Ona je još uvijek futuristična. Vrijeme nju još uvijek nije toliko stiglo. Jer mnogo ovih stvari su tu već, ali je pitanje koliko su aktivno i kvalitetno povezane. Kužiš, i sve te spoznaje. Mi zapravo smo na smjeni paradigmi. Materialistička u vibracijsko-frekvencijsku. U društvenom smislu smo na razmaku između dijeljenja na analognog i digitalnog čovjeka. A u korijenu svega se nalazi pitanje odnosa prema smrti. I možda malo glupo zvuči da iza cijelog sustava korporatističkog, europsko-unijskog, tehnološkog, Ilona Muska, Billa Gatesa, da stoji pitanje odnosa prema smrti, a u biti kad se malo bolje razmisli, upravo se o tome radi. Jer cijeli ovaj sustav, zapravo kao što sam rekao, nastoji održati život vječnim u jednom stanju stalne ravnoteže. Ali malo su se dečki zeznuli. Jer znaš kako se zove stalna ravnoteža? Smrt. Život je dinamička neravnoteža. I eto tako, malo smo filozofirali, a sutra noć ništa da se radi. Kot pravijo, živi bili pa videli. V glavnem, hvala za ta pogovor in se izredno veselim knjige. Knjiga mi je bila zelo zanimiva, prvo sem že prebral. Veselim se tudi druge, ki kmalu izide in je bom z užitkom prebral tudi to. Sad kažem, drago mi da si je pročitao jer knjige trebaju čitatelje. A čitatelja danas nema puno na svijetu.
Pa mislim, da se to spreminja. Sej, ljudje se vračajo k naravi, vračajo se k knjigam. Mislim, da svet generalno gre res v dve smeri. Eno je v tej smeri transhumanizma, drugo je pa pot nekje k naravi, kamor se ljudje vse bolj zatekajo in se k njej tudi vraćajo. Znaš čemu se oni trebaju primarno vratiti? Dakle, još jedna razlika, jer jedno križanje se može ovako reći. Digitalni čovjek, analogni čovjek. Daću primjer. Evo, ja, moj prijatelj, je rekao da nikad ne bi išao bez knjige na plažu, nego da recimo ima tablet. Jer je rekao, pa ne želim da mi knjiga iscuri na plaži. Kužiš. Dakle, o tom se radi. Digitalni čovjek radi sve digitalno i on je u ovisničkom sustavu. Muzika, online, evo, nedavno je nestala mreža, sve je nestalo na par sati. Analogni čovjek ima knjigu, zapali vatru, nasjeće stablo, uzme ploču, dakle on barata materijalnim takozvanim analognim stvarima, ali zato je on autonoman. I najveće bogatstvo budućnosti, to sad mogu sa sigurnošću reći jer to pratim već godinama, će biti autonomija. Znači, autonomija će biti najveće blago budućnosti. Sad su automobili sve manje autonomni, vrata. Pa mi znamo kako to izgleda kad se nađeš pred kompjuterom pa nema dalje. Znaš, ti stišćeš, niste ovo ispunila, ti ne znaš što. Nema autonomije. To se imenuje user-friendly, ko već ni poti naprej. Ne znam, ja to zovem sustavom autonomije. Drugim riječima, svaki čovjek bi trebao u životu raditi da ima autonomiju. Znači, ako ti neko ugasi struju, ti upališ svijeću i možeš čitati knjigu. Ili podijeliti sunce sjaj i možeš čitati knjigu. Ako se temeljiš isključivo na tim uređajima, čim ti nestane struje, ti ne možeš ništa. Ja mislim da nije baš to jako teško za shvatiti. Ja mislim, da se to naravno dogaja, da ko ljudje pridemo do neke meje, da začutimo odpor in pol se vračamo k nekim stvarem, ki se nam zdijo bolj normalne in bolj pravilne. Ja mislim da će to, ja moj prijatelj rekao da kod ljude postoji jedna granica zbog koje neće neke granice moći preći. A ta granica nije uopće nego tijelo. Znači, jednostavno naša tjelesna inteligencija ima svoje neke zakonitosti koje nisu dokučene, nisu razumljene i nisu shvaćene, mada se kao pravi. Mi ćemo poboljšati čovjeka, a ne znaš ni šta je čovjek, ni kako funkcionira. Tako da, u stvari će se taj pitanje još jedno voditi oko toga što je u stvari čovjek. Znaš ono, ova ruka ili onaj koji osjeća tu ruku. Puno je pitanja pred nama i zato taj tehnološki transhumanizam je neka vrsta tehnološke religije. Ja je doslovce tako shvaćam. Kao pravu pravcu religiju. Jedan od problem što se ona kriomice i bez obznane pravih ciljeva implantira na cijeli svijet. Ne samo od jučer, ali postoje razlozi neki ritmova svemira zašto se to baš danas tako ubrzava. Ja bih prije rekao da bi se to moglo gledati kao da se sustav raspada u stvari. Jer kad on mora postati vidljiv i agresivan otvoreno, onda znači da više ne može računati na prešutni pristanak ljudi. Tako da niko nikad nije ni zamišljao da ako se neki sustav raspada da može to proći samo tako. Ne znam što će biti, vidjet ćemo. Kako ste rekao, živi bili pa vidjeli ili još bolje gledali pa oživjeli. Može i tako. Hvala za pogovor. Če se pa ne motim, sem ujel, da tudi prihaja tretja knjiga, ki ni sicer direktno povezana s tem dvem, ki sta celota, ampak vseeno na nek način. Gledaj, u svakom slučaju već sam neku kvazi 10. napisao na drugi žanr. To su fantastične ratne priče, a ova treća koja je nastala ovog se upravo rađa. Ona se zove Doživljaji traju u transhumanističkom raju. A gradi se na temelju svakodnevnih dnevničkih zapisa. Vidjet ćemo kuće to stići. Hvala in nasvidenje.